odmah prvom prilikom, to ono, daje malo vremena da radimo na stvarima na kojima je bitno raditi do kraja sezone, čak i da nešto od onog što smo planirali raditi u pripremama napravimo prije kraja sezone kad je u pitanju trening i nekakvu fizičku stanju igrača. Osjećaj je lijep, ali znamo gdje se nalazimo, znam gdje radim i znam da je već iduća utakmica nova prilika da se pokaže u kakvom sam stanju, da neki igrači pokažu meni i aj sebi koliko mogu. Naravno, Osijek, nezgodno gostovanje, ekipa koja se diže, tako da moramo biti maksimalno ozbiljni jer, kako sam rekao, igramo za klub za koji igramo i nikakvog opuštanja ne bi smjelo biti. Bez obzira što smo riješili prvenstvo, mi namjeravamo biti maksimalno ozbiljni do kraja i to će biti dobar test za nas, da vidimo da li smo i u ovom stanju kad smo bez rezultatskog imperativa u stanju odigrati ozbiljno kao što smo igrali do sada. Ja vjerujem da jesmo, da će dečki biti još bolji nego što su bili do sad. A to znači da ćemo zadržati ovu razinu kvalitete i možda biti još i bolji.